Dragi prijatelji, dobro večer, sve vas srdačno pozdravljam sa nadom da je vaše zdravlje dobro u doba ove pandemije. Snimanje i predavanje i naš susret na ovakav način znači s jedne strane zapravo da se nismo riješili, nažalost, virusa uzrokovanim COVID-19, međutim, slušajući konstantno, radeći na tome i slušajući upute naših nadležnih, možemo sačuvati sebe, svoje najmilije, svoje suradnike, a prije svega, dakle, promišljati dobro o načinu kako i na koji način provodimo ovo vrijeme u doba pandemije. Danas ćemo govoriti ponovo o prehrani, dakle o prehrani koja se odnosi na stariju životnu populaciju, odnosno osobe sa starijom životnom dobi. Naime, kod takvih osoba najvažnije u ovom trenutku je govoriti o imunitetu. Imunitet je sam po sebi medicinski pojam koji označava jednu vrlo visoku barijeru. Možemo ga promatrati kao zadnju branu prilikom napada virusa ili bakterija na naš organizam. On uistinu može skladno funkcionirati jer sam naš organizam je zapravo čitav niz procesa koji se događaju i samo skladnim postupanjem, dakle i skladnim svim metaboličkim procesima možemo doprinijeti da nam, dakle, život bude bolji, a prije svega da nam ne bude naše zdravlje narušeno. Imunitet sam po sebi funkcionira jedno određeno vrijeme, međutim, mi smo ti koji smo ga dužni zapravo obnavljati, mi smo ti koji smo dužni hraniti naš imunitet kako bi ga podigli na što veću razinu, odnosno, kako sam i napomenuo, zapravo da napravimo tu barijeru, zaštitni sloj prilikom napada virusa, odnosno bakterija na naš organizam. Ključno i temeljno pitanje kako i na koji način ga podići, kako i na koji način povećati koncentraciju svih tih dobrih nutrijenata u našem organizmu. To je ono na pitanje koje ćemo pokušati dati večeras odgovor, uz naravno i prehrambene smjernice za sve nas, a sa posebnim naglaskom, odnosno osvrtom na osobe sa starijom životnom dobi. Kao što sam napomenuo, imunitet je zapravo simbioza dvije osnovne stvari, a to je sklad i ravnoteža. Težeći tome i kada upotpunimo ovo što sam rekao, dakle kada zaokružimo taj jedan cijeli krug sklada i ravnoteže, dobit ćemo ono što očekujemo, dobit ćemo zaštitu za naš organizam u obliku pozitivne imunološke reakcije. Na sam naš obrambeni mehanizam, odnosno imunosustav, osim pravilne i uravnotežene prehrane, naime utječe čitav niz faktora i čimbenika u ovo pandemijsko vrijeme uzrokovano COVID-19. Tako, dakle, mjerodavne institucije, ali i dakle, svi liječnici, nutricionisti, svi oni koji se bave ovom problematikom, da je tako nazovem, preporučuju nekoliko osnovnih stvari kako bi postigli upravo taj sklad i tu ravnotežu o kojoj govorimo. Broj 1, dakako, preporuča se izostanak pušenja, izostanak prekomjernog unosa alkoholnih pića, izostanak unosa pića koje sadržavaju skrivene šećere, kvalitetan san, izbjegavanje stresa. Ovo, naravno, i primjena pravilne i uravnotežene prehrane. Kada govorimo o izbjegavanju stresa, to je ono na čemu se možda i najduže zadržavamo, jer u današnjem turbulentnom životu i stresnim situacijama gotovo je nemoguće izbjeći ovaj pojam. Ono što je bit svega je da prilikom svake povećane emocije, dakle, jer emociju možemo samo izazvati, emociju koja luči stres zapravo potiče lučenje hormona
koji se zove kortizol, koji pak automatski djeluje na limfocite, a neodgovarajući rad, da se tako izrazim, limfocita zapravo dovodi organizam, odnosno organizam je podložniji djelovanju virusa i bakterija, odnosno naš imunosustav slabi. Sljedeće na što se znanstvenici osvrću kada govorimo o jačanju našeg imunosustava, odnosno imuniteta, je zasigurno izbjegavanje jednostavnih šećera, jednostavnih ugljikohidrata o kojima smo govorili. Jednostavni šećeri su svi oni šećeri, dakle, skriveni u pićima, dakle, u pekarskim proizvodima. To su takve komponente hrane koje djeluju na naš sustav da jednostavno na određeni način blokiraju, dakle, druge stanice koje se nazivaju neutrofili, koji pak također imaju značajnu ulogu u našem obrambenom sustavu, odnosno našem imunosustavu. Bilo u kojoj fazi života da se nalazimo, dakle, da li govorimo o adolescenciji, da li govorimo o srednjoj životnoj dobi ili starijoj životnoj dobi, naš imunosustav je osnova kako i na koji način da se zaštitimo u ovim vremenima. Međutim, prehrana je sada sasvim nešto drugo. Primjenom pravilne prehrane, izborom pravilnih i određenih komponenata hrane, izborom određenih menija i pravilnim rasporedom obroka, naravno da utječemo na cjelokupni metabolički sklad. Kada govorimo o prehrambenim smjernicama, odnosno prehrambenim preporuka za osobama starije životne dobi, diskusija odlazi u tom smjeru da osobe poslije 55. godine, a naravno što je znanstveno dokazano i prije svega znanstveno, dakle, utemeljeno, je da se metabolički sklad organizma u potpunosti mijenja. Što bi to značilo? Dakle, osobe starije životne dobi apsolutno nemaju potrebe za unosom toliko velike količine energije kao osobe primjerice srednje životne dobi. Njihov kalorijski unos procjenjuje se da se treba smanjiti otprilike, ako govorimo o muškoj populaciji, pa čak između 25 i 30%. Dakle, osoba srednje životne dobi koja prosječno unese, bavi se određenom tjelesnom aktivnošću, otprilike oko 3000 kalorija kroz hranu, starenjem, odnosno usporavanjem metaboličkih procesa, osobe poslije 55. godine trebaju, kao što sam rekao, 20 do 25% energije manje unijeti. Dakle, preporuka je otprilike oko 2200 do 2300 kalorija kada govorimo o muškoj populaciji. Međutim, kada govorimo o ženskoj populaciji, tada je to još niže, dakle to je otprilike oko 1900 kalorija. Ono što se danas pokazalo kao temeljni problem koji perzistira u današnjem društvu je da osobe starije životne dobi, odnosno starije populacija, dakle nisu možda dovoljno educirani, nemaju svi određene mogućnosti i svi jednake mogućnosti brinuti o svome zdravlju, i to je ono danas što zapravo žalosti naše društvo, jer ova pandemija i ovaj virus zapravo pokazao je sve svoje loše strane na način, prvenstveno kada govorimo o osobama starije životne dobi, a koje su smještene u domovima za starije i nemoćne osobe. Na njih je posebno potrebno obratiti pozornost, odnosno djelatnici koji rade u takvim ustanovama, u takvim domovima, u domovima za starije i nemoćne, prije svega trebaju biti educirani zdravstveni djelatnici na način kod sastavljanja obroka, kreiranja obroka, da se teži onom maksimumu dosezanja potrebnih makro i mikronutrijenata koji takvi korisnici trebaju dobiti. Kada sam govorio o usporavanju bioloških procesa,
Prije svega uz osobe starije životne dobi veže se pojam osteoporoze. Naravno, stručnjaci svoju predikciju temelje na činjenicama da je takvim osobama kronična deficit, odnosno nedostatak određenih vitamina i minerala, a prije svega vitamina D, koje više ne mogu unijeti u toj količini kroz hranu, pa tada možemo govoriti i o malnutriciji, mikronutrijentima. Upravo iz tog razloga, a i nastavno na prvi dio ovog predavanja, neophodno je, a i za svoj imunološki sustav, uzimati suplemente, odnosno suplementaciju vitamina D3. Kada govorimo o sljedećim vitaminima koji bi osobe starije životne dobi trebali uzeti, to je zasigurno vitamin C. Vitamin C ima dvojaku funkciju, osim što spada u veliku skupinu vitamina, on je ujedno i antioksidans. Antioksidansi su one tvari koje unesene u naš organizam kroz komponente hrane zapravo hvataju sve one štetne tvari u organizmu koje mi nazivamo slobodnim radikalima i na taj način između ostalog štite organizam od daljnjih neželjenih funkcija. Sljedeći što se ističe u ovom cijeloj plejadi vitamina i minerala, to su selen i cink. Iz navedenog svega vrlo jasno se može zaključiti da ukoliko osobe starije životne dobi, odnosno populacija, ne može uzimati dovoljno ni vitamina, ni minerala, potrebno je svakako konzultacija prije svega sa liječnikom obiteljske medicine, koji će ih dalje uputiti na određena testiranja, odnosno biokemijske pretrage, gdje bi mogli utvrditi određeni deficit vitamina i minerala. Preporuka daljnja za jačanje našeg sustava, za jačanje sustava organizma koji je u poznim godinama, sigurno je matična mliječ, sigurno je bobičasto voće, još uvijek neistraženi izvor kojeg imamo svakodnevno na svome stolu i gdje svakodnevno možemo konzumirati u određenim količinama. Prije svega, tu bih naveo primjerice vrlo jednostavno sok od aronije, samo jedna čašica dnevno prije obroka, odnosno prije jutra, čini snažan izvor antioksidansa koje bi svakodnevno trebali zapravo unijeti u svoj organizam. Osobe starije životne dobi trebalo bi slijediti nekoliko osnovnih pravila uz ranije što sam naveo, gdje bi trebali imati dovoljno zasigurno kvalitetnog sna, izostanak pušenja alkoholnih pića i gaziranih pića. Vrlo važno je i potrebno naglasiti možda i jednu od najvažnijih stvari, a to je hidracija organizma osobe starije životne dobi. Što bi značilo da 30 ml tekućine, bilo u obliku vode, bilo u obliku čajeva bez šećera ili voćnih sokova, prirodnih voćnih sokova cijeđenih od voća i povrća, ide na 1 kg tjelesne mase, što dakako dalje može se vrlo jasno izračunati. Ono što predstavlja potencijalni problem kod osoba starije životne dobi je zapravo gubitak apetita, predstavlja osjećaj, nakon toga predstavlja osjećaj zapravo za žeđ. Mnogi korisnici ističu da nisu žedni i da zapravo nemaju potrebe za unosa tekućine. Upravo je to moja preporuka, stručna preporuka, da se konzumacija tekućine treba uzimati tijekom cijelog dana u malim gutljajima kako bi se nadomjestile zapravo tekućinom sve one stanice koje imaju za to potrebe.
Kako smo u prijašnjim predavanjima stalno isticali važnost pravilne prehrane, da mora biti raspoređena kroz 4 ili 5 obroka, upravo iz vrlo jednostavnog razloga, jer puno više dakle, obroka imamo u danu, a u manjoj količini. Tako osobe starije životne dobi trebaju uzeti minimalno 3 obroka, a poželjno je zapravo 4 obroka dnevno. I dalje, kada govorimo o piramidi, našoj poznatoj piramidi pravilne prehrane, i dalje su nam tu baza složeni ugljikohidrati, dakle, koji trebaju biti izvor od 50 do 60% u poznim godinama, odnosno osobe starije životne dobi trebalo bi konzumirati. Proteini, visoko vrijedni proteini, nezaobilazni su ovdje. Naročito bih spominjao povećane konzumacije proteina sirutke, proteina iz jaja, proteina iz mesa, proteina iz ribe. Masnoće također nezaobilazni, ne zaboravimo da određeni vitamini, takozvani liposolubilni vitamini, odnosno vitamini koji su topljivi u mastima, dakle, mast se mora unijeti u organizam da bi se vitamini mogli otopiti. Naravno, možda i nisam spomenuo u cijeloj ovoj priči, a to je poželjna tjelesna aktivnost u okvirima u kojima se to, dakle, može odraditi. Lagana šetnja, dakle, tjera tijelo, zapravo tjerate sami sebe na određene aktivnosti, tjerate na što veću cirkulaciju krvi kroz vaš organizam, i to može biti samo dobrobit. Možda kod završetka ovakvih preporuka, ovakvih zapravo predavanja, najvažnije je slušati svoje tijelo. Dakle, tijelo starenjem gubi onu funkcionalnu sposobnost, ali još uvijek radi kao, usporedio bih, kao žarulja koja blica, što bi značilo da tijelo uvijek šalje određene signale. Ukoliko osjetite određene probleme, dakle, organizam će sam vam poslati jasnu poruku. Ono što je zadaća svih nas, ali zadaća i svih djelatnika koji rade u zdravstvenim sustavima, je konstantna edukacija i mogućnost ovakvih predavanja, dakle, i stalno ponavljanje o važnosti podizanja imuniteta, prvenstveno, dakle, u ovo pandemijsko vrijeme za koje se uistinu nadamo da će skoro doći kraj. Do tada možemo čuvati samo sebe, svoje bližnje, na način da slušamo sve preporuke mjerodavnih institucija, prvenstveno Zavoda za javno zdravstvo, o držanju socijalne distance, redovitom dezinfekciji ruku, prozračivanjem prostorija, i neizbježno je, dakle, promatrati u ovo vrijeme relativnu vlažnost u prostorima u kojim boravite. Ne zaboravite još jednom, dakle, na unos tekućine, potrebni unos tekućine i neprestanu hidraciju organizma. Budite sami sebi prijatelji, budite spremni, prvenstveno, dakle, da sebi budete prijatelj, na promjene koje želite, i ne zaboravite da hraneći unutarnji bedem vašeg organizma, koji nazivamo imunitet, možete na jedino ispravan način pomoći sami sebi. Ostajte mi zdravi i do skorog viđenja.